Octovision je naziv izložbe zadarskog fotografa Aleksandra Bonačića otvorene u prostoru Guma bara na poluotoku. Riječ je zapravo o virtualnoj izložbi. 8 ekrana prikazuje 60 fotografija koje se mijenjaju svake minute. Radovi koje posjetitelji mogu vidjeti čine presjek autorovih crno-bijelih fotografija nastalih u posljednjih 4 do 5 godina, a sve je krenulo od prijedloga Nevena Stojakovića. On mi je spomenuo tu izložbu na ekranima, ja sam to odmah prihvatio. Tu ideju sam ja imao možda još prije 10 godina. Ali nam je bilo jako skupo i nismo uspjeli naći sponzore, jer u to doba su ti televizori tanki bili, to je bilo jako skupo u biti negdje nabaviti. Jel? I kad sam ja vidio ovih 8 ekrana, to je to. Voditeljica Galerije umjetnina Nevena Štokić Bonačića je opisala kao fotografa posebnog trenutka naročitog kadra crno-bijelih kontrasta i sjena. Na njegovim fotografijama ono obično i svakodnevno vidimo iz nekog drugog kuta, a posebnu pažnju posvećuje i nazivu fotografija. Ako je neko gledao moje fotografije, vidit će da tu ima svega od pejzaža do šara na kamenu, do likova u stijenama, ne znam, ima stvarno mislim da je to širok jedan dijapazon, ali u biti to sve stvari koje su obične, najčešće su to obične stvari koje kad ih se izdvoji, kad im se da jedan naziv, dobijaju sasvim jednu drugi kontekst. Jel? Nekad to bude smiješno, nekad to bude možda malo kritički prema nečemu, možda tako, ima raznih situacija. Jel? U biti od običnog dolazi do neobičnog. Zadarski se umjetnik u fotografiju zaljubio još u osnovnoj školi, a u potpunosti joj se posvetio početkom 2000-ih. Fotografijom se počeo baviti negdje u 8. razredu. Možda zarazio me jedan moj prijatelj. Ono vrijeme smo najbolji prijatelji bili. I on je nabavio neku jašiku staru i tako smo nekako krenuli na njegovom balkonu u improviziranom studiju, razvijajući fotke na dijaprojektoru. To je bilo stvarno fantazija. I onda se jedno vrijeme bavio fotografijom da bi tu ljubav neku zamijenila glazba. Počeo sam malo baviti se glazbom, svirati, tako bilo je tu bendova, svega i svačega. Da bi se fotografiji vratio negdje 2000-ih, početkom 2000-ih i od onda je fotografija moj svakodnevni jedan sastojak. Iza Aleksandra Bonačića mnoge su samostalne i grupne izložbe, no izložba Povratak posebno mu se urezala u pamćenje. Meni najdraža izložba je bila izložba Povratak. To je bila izložba na površini mora na Zadarskom mostu, ispod Zadarskog mosta, gdje je barkajoli su znači došli svečano obučeni, vile iz kazališta Lutaka su bile Gabrijela Meštrović i ne mogu se sjetiti druge djevojke. One su polagale slike u more. Na mostu je bio organiziran mala svirkica jedna gdje je svirao i pokojni Ante Perković. Gobac je otvorio izložbu, to je bilo jako lijepo. Mislim da je to bila jedna od najposjećenijih izložbi uopće, jer je taj dan najmanje 20.000 ljudi prošlo mostom. Izložbu Octovision možete pogledati do ovog četvrtka u Guma baru, a ove jeseni u Kneževoj paleči očekuje nas i izložba fotosekcije 5xe, čiji je začetnik upravo Aleksandar Bonačić.